Pokazati jednu izložbu fotografa Josipa Klarice, koji je izuzetan fotograf i radi na jedan čisto drugi način nego što smo mi navikli da fotografi snimaju. Prikazat ćemo jedan filmić, portret Josipa Klarice, gdje on objašnjava kako fotografira, kako je napravio fotoaparat, kako to izgleda, koji su to negativi. Dakle, neke postupke će vam objasniti i neki naši fotografi, veliki hrvatski fotografi, Posavec i Vesović će reći nešto o Klarice u tom filmu. Klarica, nažalost, zbog nekih razloga nije mogao doći. Uvijek su razlozi obično zdravstveni, pa je dobro ne kvariti ovu večer. Mi ćemo pogledati taj film. Zamolili smo gospođu Marinu Viculin da poslije toga nešto kaže malo o ovoj izložbi i onda ćemo pokazati te fotografije. Hvala što ste došli. I teško mi je njega zamijeniti, vi ste ga upoznali sad na filmu. Svi ljudi koji su, ovi fotografi koji su se pojavljivali na filmu su zapravo postali moji prijatelji, Radići, svi drugi čuju osim tebe. Radeći izložbe mi smo se zbližili. To je jedan krak priče, drugi krak priče što mi je neki dan rekao isto tako jedan dugogodišnji prijatelj, da sam mu ja rekla, ne znam, prije nekakvih 10-15 godina, da ljudi vide stvari na različiti način. Mislim, meni je to sasvim očigledno, ali očito da nije to svima, mislim, to je vjerojatno meni tako jasno, mislim, i razmišljaju o njima, ali zaista i stvarno ih vide na drugačiji način. I to je meni vjerojatno tako očigledno zbog toga što se ja s tim bavim, mislim, pa mi je nekako to, pa naravno da vidimo stvari na različiti način. I to izvlačim zato jer vam hoću samo ispričati taj segment koji je meni bio, koji sam ja izvukla u priči s Klaricom, koji je zaista samo jedan vrlo, vrlo mali dio priče. Da Klarica zapravo služeći se tom starom tehnologijom na neki način uspijeva sačuvati svoj osobni drugačiji ritam vremena. To je ritam vremena koji je vidljiv na njegovim fotografijama i koji ćete vidjeti vi večeras, vjerujem, a koji je zaista, on je zaista takav čovjek, on zaista i tako živi. On je čovjek koji uzgaja cvrčke, je li tako Bole? Dakle, čovjek koji uzgaja cvrčke, dakle, on zaista te fotografije i tehnologija koju je on njegovao i dijelom sam izradio, da bi pratila njegov osobni ritam vremena, bilježi ono što ostaje vidljivo na ovim fotografijama. To je, evo, to pokušala sam zaista izabrati nešto što je meni esencija i što je zaista nekako dovoljno jednostavno i sažeta za ovaj trenutak. To je to da ne samo da vidimo drugačije, nego nam i vrijeme protiče različitim ritmom i u tom smislu je valjda i to što uvjetno zovemo ponekad umjetnošću zapravo zanimljivo, jer je to način da razmijenimo ta nekakva iskustva koja su zaista su drugačije. Nekad se zanesemo, počnemo misliti da svi vidimo isto, ali mislim da nije tako. Uživajte. Hvala lijepo. Ale lijepo je film. Je. Da,